Darko Čuljak, Ciglana Gradac, Crne Lokve, 3-3. Čar, Cigana Gradac, Crne Lokve, 4-3. Prijatelji, ljubitelji malog nogometa, dobrodošli na otvaranje malo nogometne lige grada Širokog Brijega, Ožujsko 2015. Želim vam svima ugodan boravak ovdje, da uživate u ovim nogometnim predstavama koje će nam pružiti naše mjesne zajednice. Svim ostalim ekipama želim puno uspjeha, sportske sreće i neka najbolji pobjedi. Ne znate li trkači u trkalištu svi do duše trče, ali jedan prima nagradu. Tako trčite da dobijete. Svaki natjecatelj sve moguće izdržava, oni da dobiju raspadljiv vijenac, a mi neraspadljiv. Ja dakle tako trčim, ne kao bescijeljno, tako udaram šakom, ne kao da mlatim vjetar, nego krotim svoje tijelo i zarobljavam da sam ne budem isključen, pošto sam drugima propovijedao. Dotle riječi Svetoga pisma. Vi ste se ovdje okupili u športskom duhu i to je svakako za pozdraviti. Ako vas tu vodi natjecateljski duh, taj duh ne ukapa nikoga, nego svakome omogućuje da pokaže dobro, vedro lice, da bude raspoložen i da se na taj način odmara. Dobro večer, evo, dragi prijatelji, da ispred uprave grada Širokog Brijega srdačan pozdrav svima ovdje koji su nazočnima, od vas gledatelja koji redovito pratite ovu našu ligu i svih natjecatelja, pa evo mažuretkinje isto svakako ovdje daju svoj doprinos da bi ova predstava uistinu bila na jednoj zavidnoj razini. Ovo je turnir koji je stariji od svih ovdje koji se natječu, što igraju za prestiž, a od mnogih i ostalih je, što govori da je to turnir sa velikom tradicijom, turnir koji je proizišao nekako željom ljudi koji vole nogomet, koji vole sport, a poznato je Široki Brijeg da je grad i sporta, pa svakako i nogometa. Ja sam uvjeren da će i ove godine, kao i dosadašnjih godina, ovo biti u prvom redu igra, nek pobjeđuju oni koji uz neku kvalitetu imaju malo više sreće. Ovo uistinu treba biti zabava, a to je garancija da će ovaj turnir i dalje trajati, jer nekako nam popunjava, pogotovo mladima, ovo vrijeme ljetno, koji imaju dovoljno vremena da se na neki način, evo, kvalitetno zabave. Evo, želim svima da uživate u ovom našoj malonogometnoj ligi i da na kraju ona završi kao i do sada
na jednoj zavidnoj razini. Živjeli i hvala, proglašavam ovaj turnir otvorenim. Stanko Karačić, Trna Crnač 0-1. Igra se posljednja minuta susreta. Stanko Karčić, Trn Crnač 1-3. Jare prvi akumulirani prekršaj. Mario Ljubić, Jare Privalja 0-1. Mario Ljubić, Jare Privalje 0-2.